Nakon što su 2022. za provedbu mjera zaštite dvorca Kerestinec dobili 3,4 milijuna eura, potpisom dodatka ugovora s Ministarstvom kulture i medija, sad je ostvareno dodatnih 13,7 milijuna za njegovu kompletnu obnovu. O, kad kažete, moram priznati da mi je to jedna od ljepših novinarskih rečenica koje sam ikad u životu čuo, koliko god neobično to zvučalo. Naime, kad sam i krenuo uopće u političku priču, meni je bila prvotna ideja da se spasi dvorac. Znači, prije nego što sam uopće postao i vijećnik i član mjesnog odbora i gradonačelnik kasnije, to je u principu bio prvi cilj. Tako da mi je drago da evo nakon dugog niza godina, nakon što je i dvorac nažalost i propadao nakon odlaska Hrvatske vojske, da konačno evo došla su sredstva putem Ministarstva kulture, to jest europskih fondova, kako bi se naravno mogao u potpunosti obnoviti. Mi se svejedno, bez obzira na taj iznos, nismo htjeli zaletavati u investiciju. Vidjeli smo i kod nekih drugih općina i gradova da je tu znalo biti ponekad i zaletavanja u samu investiciju, pa onda vam je to teško pratiti. Mi smo radili postepeno, prvo smo dvorac zaštitili. Prije toga je bilo obnovljeno krovište za vrijeme mog prethodnika, što je jedan jako pohvalan potez i jedan jako dobar potez. Na dvorcu je ove godine završena konstruktivna obnova, a nova sredstva će namjenski biti utrošena na građevinsko-obrtničke radove, restauratorsko-konzervatorske i arheološke radove, instalacije, dizalo i fasadu. Mi smo tu stavili čak i u ovom troškovniku i u ovom natječaju jedan, mogu reći, manji iznos vezan za popravak krovišta, čisto ako je pao koji crijep. A sve drugo će biti vezano za grijanje, za vodovod, za struju, za instalacije, za stolariju, za izolaciju, znači kompletnog dvorca, kako bi se naravno dvorac kompletno ovaj priveo namjeni, a poslije toga će ta namjena biti prvenstveno vezana za kulturu i za društveni život. Bilo je tu dosta pitanja da li će poslije toga ići u koncesiju. Mogu vam reći 99% da neće ići u koncesiju, jer na koncu konca je kad smo razmišljali prvotno, to je bilo najviše zbog toga što nam nisu bili dostupni europski fondovi. Kad su se europski fondovi omogućili, onda smo odlučili prijaviti prvo konstrukcijsku obnovu, a onda na koncu evo cjelokupno i na koncu evo jedan od najljepših bastiona kulturne baštine uopće na ovom području Hrvatske i jedan od onih objekata kojima je nekada presjedavao u principu Sabor velikaša ili možemo danas reći Hrvatski sabor, evo konačno će dobiti svoje pravo ruho. Uz jednu crnu povijest dobit će konačno i nešto malo svjetlije u budućnosti. Dvorac Kerestinec je renesansno-barokni kaštel kojeg je sagradila obitelj Erdodi 1575. godine, te je spomenik kulture prve kategorije. Po završetku obnove dvora će se koristiti za održavanje kulturnih manifestacija i drugih potreba vezanih za kulturu. Kultura će uključivati naravno i glazbeno-scenske nastupe, glazbeno-scenske škole i vezane edukacije, plesnu edukaciju i sve što je god vezano za čak i knjižničnu djelatnost, s obzirom da nam i potrebe koje su vezane za knjižnice također trebaju. Tako da će se prvenstveno oko toga, ćemo se koncentrirati i vidjet ćemo koja nam je mogućnost oko same površine cijelog potkrovlja, to jest krovne konstrukcije, koliko ćemo tu moći napraviti. Tu su dosta stroge konzervatorske smjernice, što čak i ima smisla, s obzirom na samu površinu, no s obzirom da smo tu dobili oko prilike 4000 kvadrata dodatne površine, probat ćemo i to iskoristiti, naravno sa namjenom koja će najmanje oštetiti sami dvorac i naravno koja će najmanje narušiti tu unutarnju strukturu, kako bi naravno mogli zaživjeti cijeli dvorac. Nekada nam je ta potkrovna konstrukcija bila djelomično obnovljena, a jedan dio koji je bio, niste po njemu mogli hodati. Sad je cijeli dio onako djeluje kao armirano betonski, u biti su karbonska vlakna sa specifičnim betonom, znači kompletna vam je deka izvučena, vi možete hodati bez problema po cijelom potkrovlju, to fantastično izgleda i mogu se sigurno odraditi određene edukacije i određene radionice, pogotovo vezano sada za moderno, za STEM i za ostale edukacije na području znanosti. Napomenimo da je projekt sufinanciran u 100%-tnom iznosu, a svi radovi trebali bi biti gotovi do 30. lipnja 2026. godine.